Po si e qam, ku ka dimu e unë, ima në dvoj djeci, si qam se ka u dobrog qoveka, ka u moga zeta, ima mseta dvoj djeci sa njime. Ali nisu sve nađene kosti. Nešto je kosti nije još nađeno, pa su rekli da ako se nađe, da će dokopati se ovdje u mezarje te kosti. A nađene su kosti 2007. 2009. i 2010. U mojoj toj familiji je 18 bližnije pobijeno ovdje, 18 bližnjih je pobijeno u Potočarima ovdje, mislim, koji su preko šume krenuli i oni su ih zasretali i ubijali.